Samo ima puno toga. Ja bih mogao možda izdvojiti nekoliko da ne odemo pre, pre dugo, o, ovaj ali rekao sam ti da ono, kao najbolji barmen ono, ono tadašnje Jugoslavije kao klinac ovaj došao sam radit bio sam u vojsci nakon toga sam otišao što 990 vojska i pa hrvatska vojska i tako i nakon toga sam ovoga a, jednostavno se našao u prilici da radimo lasvega su i ono što je najzanimljivije Uh, u svemu tome kao ono top nada nekakva sve ono bio sam stalno zaljubljenik volio sam koktele sam više 23 godine f, mislim super uh, sam je se desilo uh, Francesco kad me primio rekao je ok uh, vi ste sad došli vi ste super uh, sve ok imate vještine sve ali međutim za naš bar mi pa trebali najprije ćete malo se skulirati uh, uh, skupite ćete čaše to je Las Vegas da Sizer Palace. I ja kažem, ok, dobro, skupa ću čaše, pa mislim, bože moj, ne, nije sad to nešto, ono, plaća ide, mislim, nekada mala je, ali ok. I ja sam skupio čaše, jedno mjesec dana, i to ono, sve ok, super, i kad meni dođe Francesco i kaže, čuj kolega, uh, Vini, Vini su me zvali, jer jedan stavi bio malo tomač, Vini, ovo, a nije ti to baš, uh, kumljeni čaša ne ide, mislim, ja kažem, kako ne ide, pa skuplja. jer sam imao, znaš, kako sam mogo pacao te bočice, malo bio sam vijest, onda s dvije ruke, ja dvije tacne sam furao, ne, da, ali skupajte čašu kod kondor, ovako odlovite za vrh, ne, a e, ja gledam da, ali četiri ujutro je, ono, nema nikoga, a e, veli, on imate naviku koja nama se ne sviđa, a kad počnete raditi gore u šedobaru, onda imamo problem, jer navika, ako tamo uzmete, naravno, čašu za vrh, odmah nas tuže, amerikanci se tuže ko zagorci, stalno, ovoga, ja su svi na sudovima, koji što je najnormalnije, i nakon treba bih higijenam. I on je meni zbog navike bacio u eštri tri kone. eštri kone, znači ovako jedan kut mali, gdje sam pepeljade čistio. I osam sati sjediš i čistiš pep, ono, pep, pepeljade, i nisi sjediš, stojiš, ne, i u kutu možeš igrat, krišić, kružin, teći, A to je frustrirajuće, jedan dan je to fora, znaš, da, nakon dakle, dva dana, ja sam, recimo, dva tjedna čistio pepeljade, i, o, mi imaš malo, nije mi bilo dobro. I, već sam mislio odustati, ali sam rekao, ajde da vidim dok ću te pepeljare, ono, ok. I dođi, na Česku stano me pozoveli, bravo, ovo je bilo sve ok. Možete doći kolega, ovoga, idete gore, imat ćete gore svoj garderobu i sve, broj dijela mi je dao i onda sam dao i evo ja prošao dva dana, javim se u, u, ovoga, u pripremnici malo, je, odnosno u garderobi, koja je ujedno svaki, svaki je imao i šank. I gledam, kada će nama šank svakom je tamo? Da, bilo mi malo ono, pa nije mi tu radio. I, i ja sam se obukao, lijepo se okrej, bjelo džez za I kaže meni ovoga, a, kaže meni Francesco, a dobro, kam vidiš ti? A rekao, vidim gore, pence još, 300 pence sam imao, ne? A veli ne kolega, ja, prvo ćete na to tri pur, kao half pan sans, dva centri, tre, tri, četiri centri, tre, to, vodu, naravno, sa rukom, ne? Znaš, imam imamo džiger, ne? Ha, ne, mi smo Vegas, entertainment, sve dakle, se toči iz ruke, free pour i naravno sa showom, jel? Ja? I ja kažem, wow! I ništa, ja krenuo točit, prvi dan, 8 sati sam točio, isto 7. Točio, nisam uspio. Na 54 čaše sam trebao na natočiti i nisam uspio, i veli je meni dođite sutra. I dođem ja sutra. I opet se ja skinem odijelo, sve ok, i krenem točit i nirem skinu. 8 dana je trebalo, 8 sati da pogodim, a kad sam imao 53, ne, ne pušta me gore. Ne, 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 ali suplu, ali gore, ne. To je bilo toliko frustrirajuće, to mi je bilo ostali najteži period u mom životu, uh, frustrirajuće. Lečki su mi davali za onaj Kentucky Fried Chicken da mogu neke krilca pojesti, pa sam samo to jel kožiš. To je bilo frustrirajuće i to sam uspio i ajde. I dođem gore i evo, naš sa sam sretan bio i kako sam došao gore, tako on skine ovakvu knjigu, uzme i veli šta je ovo. Uh, ovo oh, Bože King uzme u bocu. I ja kažem, green šatrus. Da, da, pa znam da je green Trus, ali što je green Trus? Ja kažem, pa ne znam sad točno, ali a vidi on, evo vam ova knjiga, pa kad to naučite sve, onda ćete opet se priključiti, a do tada ste opet doleć. Uglavnom, trebalo mi je par mjeseci, kao najboljem barmenu, da počnem raditi, sam da skratim priču, ovoga, ne znam, tri, četiri mjeseca, da <laughs> bio sam bio samostalan. Wow, tri, četiri mjeseca i to je stvarno isto Prostorio će danas, evo recimo dođe neko ovdje raditi i može raditi uh, ono najnormalnije, ne kužiš, uh, ali to baš nismo mogli. Obzira znači. na zanje i sve, treba se ipak proći. Uh, I onda dalje krenulo uh, nekako, kasnije sam otvorio školu u Hrvatskoj, vratim se, tata mi umro, pa je zato je bio mm -hmm. veliki razlog, da sam se vratio. I na kraju onda je ovoga, uh, otvorio sam školu za sa barmene, sam obrt i koktel catering, gdje mi je onda nekako to kroz catering, kroz tu edukaciju, treba sam ljudima a i talno sam se educirao, onda sam upisao ZŠM, uh, fakultet Zagreba uh, škola za menadžment, pa sam onda um, paralelno puno tih, uh, završio sam za Andra Boga, to su to su nastavnici koji predaju nastavnicima, dakle, da bi mogo raditi te morao sam svakako imati onda priču o tome kako će to raditi, na koji način da to bude transparentno i tu sam se puno toga naučio da bi mogao biti dobar i brendan ambasador kasnije i sve. Da, li. No, ta predavanja su mi baš o, za Andra Goga puno imao pomjeru.